Ma mislim da je dobro kad se prije jednog onako je utakmice, prije jednog derbija spominje na prvom mjestu nogomet, ono što će se događati na igralištu. A razmišljanje trenera Rijeke je da mi moramo u ovoj utakmici najprije razmišljati o sebi, sebe dovesti u stanje da damo ono što možemo, što smo sposobni u danom momentu i da se pokažemo u najboljem svjetlu. Što se tiče igračkog kadra, Krstanović otpada, Ađaj otpada već duže vremena, Mojzes za sada ne dolazi u obzir, jako je malo informacije pošto nismo trenirali osim na umjetnoj travi, pa je malo teže. Knežević i oni igrači koji su bili u autu, isto nijedan od njih se nije oporavio. Tako da možda jedino Ivančić bi mogao doći u kombinaciju od onih igrača koji sada u zadnje vrijeme nisu bili sa nama. Mislim da čeka jedna lijepa utakmica, baš neki spektakl, gdje poštujemo protivnika, ali gdje mi idemo tamo kao Rijeka i gdje će nas nešto pitati, ja mislim. Rekao sam da je nama prvi cilj i moja prva orijentacija je naši problemi, da mi probamo još biti bolji u onim stvarima koje su već dobre i da ispravljamo one stvari koje nisu bile dobre u nekim utakmicama. Uvijek je moguće igrati bolje, bolje trčati, kvalitetnije odigrati, tako da fokusiram i želim tražiti od igrača samo da se fokusiramo na sebe, da razmišljamo o sebi kako je već Leo rekao, dužnost poštovanja do protivnika.